ponedjeljka u dalekom Melbourneu započeo je prvi Grand Slam turnir sezone Australian Open. Međutim, i u širokom brijegu se igra, možemo slobodno reći, izvrstan tenis ovih dana. Još u subotu krenule su kvalifikacije za prvi od dva ovogodišnja turnira iz ITF serije za uzrast do 18 godina i muška i ženska konkurencija. I tim povodom s nama u društvu Marko Čuljak, organizator ovih teniskih turnira u širokom brijegu. Pa evo, Marko, može kratko tvoj osvrt na dosad napravljeno tijekom proteklog vikenda. Gledali smo kvalifikacijske mečeve, krenuo je danas ovaj prvi turnir. Da, kao što ste i sada u uvodu rekli, znači od petka, od petka smo krenuli sa prijavama za ITF, od subote smo krenuli sa kvalifikacijama, znači bio je pun kostur muškog žrijeba i pun kostu ženskog žrijeba, znači to su po 32 igrača u svakom žrijebu, jeste na kvalifikacijama. Znači kvalifikacije su završene juče, znači četiri su igrača prošla u glavni i četiri igračice su u glavni prošle u ženskom dijelu. Znači i od danas, od jutros, to je počeo glavni turnir i muški i ženski. Vidimo tu, susrećemo znači igrače i igračice iz Ukrajine, Rusije, Njemačke, Belgije, vidjeli smo iz Turske, ima isto, imali iz Bosne i Hercegovine koje predstavljaju. Jeste, dobro ste uočili da imamo iz cijele skoro Evrope goste na turniru, znači od krenuši od Ukrajine, od Rusije, i sve do Turske, pa čak smo imali i iz Tajvana goste, koji se, nažalost, mali je izgubio u kvalifikacijama i evo danas već su na putu za dalje. Da. Dobro, evo ovaj turnir, znači igra se tijekom ovog tjedna, a već u petak kreću kvalifikacije za taj naredni koji kreće od sljedećeg ponedjeljka, glavni dio tog drugog turnira iz ove serije. Da, dobro ste rekli, znači ovaj turnir traje, prvi turnir traje do nedjelje, a već, kako ste sada i rekli, u petak kreću prijave za drugi turnir. Iz istog ovoga ranga junior, ITF junior 18 turnira, u petak su prijave i u subotu krećemo, znači ovaj turnir završava se polufinale, a krećemo sa kvalifikacijama za drugi turnir, znači i muškom i ženskom dijelu turnira. Možda malo pobliže za naše gledatelje i čitatelje, najbolje rangirani igrač ili igračica, gdje se oni u ovom trenutku nalaze na ATP ljestvicama? Pa to imamo kod muške konkurencije, imamo negdje 525. na ITF 18 listi koji je rangiran i kod ženskih imamo na 350 na ITF-ovo. To se, ti turniri su znači odvojeni, znači ovo su juniorski turniri do 18 godina, a ATP turniri su znači viša razina, to su od 18 pa nadalje. Ovo je niža kategorija, znači ovo su juniorski turniri. Samo tenisa zanimljiva je svakako stvar za cijeli široki brijeg, smještajni kapaciteti, ova dva tjedna će biti dobrano popunjeni, ne samo ovdje kod vas u teniskom centru Đulić na širokom brijegu, nego i u nekim drugim sličnim prostorima, objektima. Da, kako ste i rekli, znači široki ovih dana baš više punim plućima. Kako ste i sada je rekli, znači svi kapaciteti od prenoćišta do hotela su puni ovih narednih 14 dana. Evo imali smo situaciju prvog već dana Australijan Opena, pobjede dvojice bosansko-hercegovačkih igrača i Mirza Bašić i Damir Džumhur su prošli dalje, isto tako Marin Čilić igrač koji su ne tako davno ovdje pravili baš prve teniske korake u širokom brijegu na ovim terenima, što vanjskim ovdje, što u unutrašnjem dijelu teniskog centra Đulić. Imali neko novo ime iz Bosne i Hercegovine koje obećava, znači neki igrač koji bi uskoro kroz par godina mogao stopama navedenih igrača?
Pa kao što ste i rekli sad u ovome govoru, da je Mirza Bašić i Džumpur, da su znači, prošli prvo kolo Australijan Openja, koji je veliki rezultat i poticaj za naredne generacije, da oni su pokazatelj da se može uspjeti sa velikim trudom, sa velikim odricanjem, a sada u ovom trenutku ne mogu ništa 100% reći ko je sada iza njih koji bi, ajmo reći, išao njihovim stopama. Ima par igrača, ali to je još u nekakvi prerano reći, govoriti. Dobro, evo s vaše strane neka poruka za mlade buduće naraštaje igrača i igračica. Mogu se isto ovdje u Širokom Brijegu prijaviti, trenirati, tu djeluje već godinu nama vaša teniska škola, odnosno akademija. Tenski klub set, djeluje već od 2006. I trenutno u klubu brojim negdje oko 30 članova iz uzrasta od 5,5 do nekih 17-18 godina. I normalno ja već dugi niz godina radim te neke četiri probna treninga. Znači dijete može doći u svaka doba probati 4 puta lijepi sport tenis. I znači zadnjih 4. puta dijete može vidjeti da li je zainteresirano, nije. Ako je zainteresirano, znači onda se dalje dogovaramo. I plus što imam, znači nudim i rekete koji dosta klubova to i ne radi. Znači sve na jednom mjestu dobijem. Normalno, znači to i ovisi o drugim stvarima, mogućnostima roditelja i drugih nekakvim aktivnostima za djecu. Dobro, evo, mi vam želimo puno sreće u ova predstojeća 2 tjedna, da gledamo što bolji tenis i nadamo se da ćemo ovdje vidjeti neko ime koje će uskoro kroz par godina igrati značajnu ulogu i u muškoj i u ženskoj konkurenciji teniskog svijeta. Da, kako ste sad i rekli, ima tu dobrih igrača, igračica i može se vidjeti dobru igru, pogotovo sad polufinale i finale koje će biti na rasporedu u subotu i u nedjelju prvog turnira. I kažem, i pozivam ovom puta sve zainteresirane koje žele doći, vidjeti, vrata su im otvorena, ulaz je besplatan i svi mogu vidjeti, znači doći vidjeti kako se juniorski tenis igra širom Evropi. Marko, hvala još jednom. Hvala i vama.